Dosta smo pričali o Trgu slobode, idejno rješenje za Trg Jug 2 imamo, kao i spomenik hrvatskim braniteljima, želimo što prije ga realizirati, idemo u proces ugovaranja, znači dokumentacije do kraja kako bi mogli ugovoriti poslove u idućoj godini. Očekujemo da se to sve, kad je u pitanju dokumentacije, razriši do kraja godine. Dakle, osim uređenja, odnosno izgradnje novog spomenika hrvatskim braniteljima, popločit će se trg, postaviti nova javna rasvjeta, ali će se stvoriti i mogućnosti da se sa južne strane trga formira jedna nova čestica za stambenu izgradnju, dakle novi stanovi za ljude koji su na našoj listi.